OLED tehnologija definitivno je obilježila posljednje desetljeće televizije. OLED tehnologija je vrhunac razvoja u TV industriji. U tom području gotovo svakodnevno svjedočimo promjenama i raznim unapređenjima. Koliko je to polje dinamično, dovoljno govori činjenica da smo prije jedva 20 godina TV gledali preko onih velikih, teških uređaja sa katodnom cijevi, a danas je debljina ekrana svedena na tek nekoliko milimetara. LG Electronics svojim inovacijama obilježuje čitav taj proces, a pogotovo ono posljednje desetljeće u kojemu probijamo sve granice onog ustaljenog i konvencionalnog shvaćanja pojma televizor. Tako LG osim najtanjih TV-a proizvodi do sada zaista neviđene formate poput rollable savitljivog TV-a koji se doslovno autonomno umata i posprema u samostalno kućište, pa sve do dizajnerske wallpaper signature serije koje je ekran u potpunosti odvojen od tog kućišta. LG OLED TV su dobitnici brojnih i ekskluzivnih nagrada na područjima inovacija i dizajna, a ujedno su redovito i pobjednici svih komparativnih testova od strane onih relevantnih recenzenata u baš zadnjoj premium kategoriji. Sama OLED tehnologija otkrivena još 1987. godine, a predstavlja skraćenicu od Organic Light Emitting Diode. No, obzirom na tehnološku kompliciranost primjene, tek smo 2010. godine vidjeli prvi OLED televizor kojeg je proizvela kompanija LG. Zanimljivo je kako je ideja za razvoj OLED zaslona proizašla od promatranja krijesnica, jer ti kukci stvaraju svjetlo iako je očito da nemaju nikakve električne uređaje s klasičnim žaruljama. Znanstvenici su zaključili da mora postojati organski materijal koji se stvara prirodnim putem i emitira svjetlost zbog elektriciteta, i to je kasnije dokazano. Spomenuta fizička pojava pod nazivom elektroluminiscencija koristi se u OLED zaslonima koji imaju organski poluvodički materijal koji je u stanju stvoriti ovaj efekt kada se pozicionira između anode i katode. Jednostavno rečeno, materijal emitira svjetlost zbog elektriciteta. Važna prednost ove metode je da zahtjeva vrlo malo prostora, pa svakom pikselu i podpikselu može dati zasebni, individualno upravljiv OLED izvor svjetlosti. U praksi to znači da se svjetlo svakog piksela može uključiti ili isključiti. Stoga, slično kao kod plazma zaslona, a suprotno LCD tehnologiji gdje uvijek dolazi do probijanja pozadinskog osvjetljenja kroz tekući kristal, uvijek se može prikazati istinita crna boja i time pružiti mogućnost beskonačnog omjera kontrasta. U usporedbi s LCD televizorima, OLED zasloni pružaju daleko veći omjer kontrasta, kutova gledanja i prikaza palete boja. Tada su se prvi modeli promatrali kao uređaj iz nekakvih SF filmova, a sa godinama razvoja smo OLED tehnologiju pomno i nadograđivali, kako bismo ne samo možda pratili trendove, već i konstantno podizali tu ljestvicu i potvrđivali titulu lidera. Poigravali smo se tako i sa zakrivljenim ekranima, poigravali smo se sa HDR-om, naš Alpha 9 procesor dizajniran je po mjeri OLED panela kako bismo baš bili u mogućnosti zasebno kontrolirati milijune i milijune zapravo podpiksela i piksela, a ako se prisjetimo starijih recimo wallpaper ili rollable serija, u onih idućih 10 godina vrlo velik naglasak planiramo staviti na estetiku i dizajn. Tako u našoj lifestyle seriji već i možete pronaći neke modele poput Stand By Me koji je pokretni dodirni zaslon, pa recimo Easel ili Pose model koji su punokrvni dizajnerski komadi, ili OLED Flexa koji kao nekakav crossover između TV-a i monitora nudi jedinstveni doživljaj gledanja na 20 različitih razina zakrivljenosti. A važne stvari svakako treba posebno istaknuti. Bitno je naglasiti da se u svim lifestyle modelima nalazi najnoviji OLED Evo panel sa 20% većom svjetlinom, čime osim one same forme TV-a itekako nudimo i sadržaj, odnosno specifikacije. Sve serije OLED televizora i ove godine doživjele su razne nove inovacije, kao na primjer Alpha 11 procesor koji je isključivo dizajniran za OLED tehnologiju u suradnji sa umjetnom inteligencijom koja nam omogućava da imamo savršenu sliku i zvuk. OLED je postao više od samog televizora, njegovi tanki rubovi omogućuju nam da se savršeno uklapa u svaki od interijera i na takav način mami naše poglede. Osim toga, važno je naglasiti i onaj ekološki kontekst produkcije u kojoj smo u posljednjih 10 godina također ostavili velikog traga. Naime, OLED tehnologija ne podrazumijeva pozadinsko osvjetljenje, te se za produkciju u startu koristi manje materijala. Također, na kraju onog životnog ciklusa TV-a brinemo za to da se oni što lakše mogu rasklopiti i adekvatno reciklirati. Izbacili smo toksične tinte, višeslojne boje,
optimizirali smo samo pakiranje, ali najbitnije od svega, uvođenjem materijala od kompozitnih vlakana, ukupnu težinu TV-a smo smanjili za više od 40%, čime smo zapravo i reciprocno smanjili emisije CO2 prilikom transporta, bilo on morski ili cestovni.